Dobar dan, poštovani gledatelji. U petak, 5. kolovoza, Hrvatska će obilježiti 27. obljetnicu vojno-redarstvene akcije Oluja, Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja u znak sjećanja na povijesnu oslobodilačku pobjedu u domovinskom ratu. Tradicionalno Dan pobjede i domovinske zahvalnosti bit će obilježeni u Osijeku u organizaciji Udruge hrvatskih dragovoljaca domovinskog rata. Nakon dvije pandemijske godine ponovno će se u Osijeku na Dan pobjede i domovinske zahvalnosti održati sportsko-rekreativni susret i druženje hrvatskih branitelja i građana u organizaciji gradskog i županijskog UHDDR-a. To činimo uz dužnu počast na sve poginule branitelje koji više nisu s nama i na takav način dajemo do znanja da njihova žrtva nije bila uzaludna i da su nam poštovanje na njih i sjećanje, a napose i očuvanje nam hrvatske domovine prioritetna zadaća. Dan pobjede i domovinske zahvalnosti je praznik koji zasigurno ima najveću povijesnu težinu u novijoj hrvatskoj povijesti, poručuju iz UHDDR-a. Dan pobjede bez koje ne bi bilo današnje Hrvatske ovako kakva je, dan zahvalnosti, jer tu se i mi, dragovoljci i branitelji, zahvaljujemo i Hrvatskoj i zahvaljujemo se svima onima koji su zajedno s nama branili Hrvatsku. Bili smo svi zajedno, bili smo svi na istom pravcu, svi smo imali isti cilj, a to je bila obrana domovine Hrvatske. I dan danas isto smo svi na istom pravcu, a to je boljitak naše zemlje, to je stvaranje boljih uvjeta za život i rad i ostanak naše djece na ovim prostorima. Svečano otvorenje susreta je u 10 sati uz prigodan kulturno-umjetnički program. U sportskom dijelu su natjecanja u šahu, stolnom tenisu, belotu i streljaštvu. Najbolje očekuju prigodne medalje, a za sve osigurani zajednički ručak. Iz UHDDR-a pozivaju građane da se u što većem broju okupe u petak na Pampasu, ali i da na svojim kućama i zgradama izvjese hrvatske zastave. A prema izvještaju stožera Osječko-baranjske županije, od 266 obrađenih uzoraka na COVID-19 u protekla 24 sata 81 nalaz bio je pozitivan. Na bolničkom liječenju trenutačno je 27 pacijenata. Nastavljamo s dobrim turističkim vijestima iz Baranje. Turistička zajednica općine Bilje bilježi odlične turističke rezultate u dosadašnjem dijelu godine. Broj noćenja veći je za 10 do 15% u odnosu na isto razdoblje predpandemijske 2019. godine. Još bolji rezultati očekuju se ove jeseni kada će se u Bilju održati svjetsko prvenstvo u lovu ribe, ali i najpoznatija i najveća gastromanifestacija u ovome dijelu Hrvatske, Ribarski dani u Kopačevu, koji također privlače velik broj gostiju i posjetitelja. Ovako to izgleda na ribarskim danima u Kopačevu u rujnu mjesecu. Mnoštvo posjetitelja, dobra zabava i bogata gastro ponuda u čijem su glavnom fokusu riba i specijaliteti od ribe. Ribarski dani u Kopačevu i ove će se godine održati sredinom rujna i to u svom već 24. izdanju. Pripreme su u tijeku, uskoro će ići javni poziv za izlagače, oko 15.8. Imat ćemo 100 izlagača, očekuje se velik broj ljudi na tisuće. Ribarski dani će se održati 16., 17. i 18. rujna, no prije toga 20. i 21. imamo i Slama Lendard, 16. po redu, sa temom Nikole Tesle, koji će biti i na kovanicama eura. Jel? Tako da tema je dosta aktualna, kao i bežični prijenos energije, gdje će Nikola Faler i ostali umjetnici reprezentirati djela Nikola Tesle. Ribarski dani u Kopačevu najveća su gastromanifestacija u ovome dijelu Hrvatske, a ovogodišnje izdanje ponudit će već provjerenu programsku schemu, najavljuju iz turističke zajednice općine Bilje. To je manifestacija koja je stvarno uistinu najveća i vjerujemo da pruža ono što ljudi žele i vole, tako da evo, bit će izvođači, bit će štandovi, doći će nam izlagači. Javni poziv ide 15.8. pa evo, ukoliko ste i želite izlagati, zainteresirani, slobodno se prijavite. Inače, mjesec rujan je udarni dio sezone za kontinentalni turizam Osječko-baranjske županije, a ribarski dani u Kopačevu dodatni su motiv svima u Hrvatskoj i inozemstva da posjete Slavoniju i Baranju. Nakon što je krajem prošlog tjedna pušten u promet kako bi Osječani mogli lakše do Copacabane, danas su počeli i završni radovi na pješačkom mostu. Dio rasvjete koji je ispravan postavlja se, a u tijeku je popravak dijela rasvjetnih tijela koji bi trebao potrajati nekoliko tjedana.
Majstori su jutro na Osječkom pješačkom mostu počeli s postavljanjem rasvjetnih tijela jedinog preostalog dijela obnove mosta. Dio javnosti pitao se je li most konačno pušten u promet i hoće li se zatvarati nakon kupališne sezone, a zamjenik gradonačelnika Dragan Vulin napominje kako most više neće biti zatvaran jer za postavljanje rasvjete to nije potrebno. Jedino je pitanje koliko će osvjetljavanje mosta potrajati, obzirom kako je dio rasvjetnih tijela u kvaru, što je izazvano korištenjem, a nešto sigurno je oštećeno i tijekom demontaže. Od ukupno 200 rasvjetnih tijela koje su postavljene na mostu, 100 sa svake strane, nedostaje nam nekih 30 otprilike. Ono što pokušavamo sad od onih 50 koji su u kvaru sastaviti tih, nadamo se što više, ali kad bismo mogli 30 bilo bi dobro, to je upravo sad u procesu, kako ne bismo morali kupovati, dakle, i trošiti novac svih poreznih obveznika Osječanki i Osječana na kupnju novih. A cijena ne bi bila mala. Naime, svako rasvjetno tijelo koštalo je 1500 eura, što bi Osijek ukupno stajalo 45.000 eura, a vjerojatno i više s obzirom na inflaciju i posljedični rast cijena. Originalno rasvjetu je platio sponzor, a u gradu su u potrazi za novim sponzorom koji bi pokrio mogući trošak za onaj dio rasvjetnih tijela koji se ne bude mogao popraviti. Dio komentara na obnovljeni most bio je kako se radi samo o kozmetici, a drugi čovjek grada podsjeća kako su radovi bili opsežni, a završeni su i prije roka, na čemu zahvaljuje tvrtki zaduženoj za radove. Sve ove armirano-betonske ploče od kojih je most napravljen, dakle od kojih je sačinjena gazna površina, dakle njih 50, da sve su kompletno rekonstruirane, dakle njih 5 je u potpunosti novih, dakle 45 je rekonstruirano, 5 je bilo u takvom stanju da su morale biti nove. Nosiva konstrukcija mosta je čelična, ona je također ono zguljena, da tako kažem, do onog zdravog sloja, dakle sve ispjeskareno, nanesena zaštita, dakle dosta je bila opsežna rekonstrukcija, na kraju se to vidi kao bojanje i malo promjena podloge, ali dosta toga je učinjeno. A ovo što je još ostalo, montaža ispravnih i popravak neispravnih rasvjetnih tijela, u gradu predviđaju kako će biti gotovo u idućih nekoliko tjedana. Svjetski je tjedan dojenja. Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u Hrvatskoj se tek svako peto dijete u dobi od 3 do 6 mjeseci hrani isključivo majčinim mlijekom. Na popularizaciji dojenja puno rade u Domu zdravlja u Osijeku, u kojem do kraja tjedna traje tečaj za trudnice. Cilj kampanje Ministarstva zdravstva je da se umjesto svakog petog, svako drugo dijete hrani majčinim mlijekom prema svjetskim zdravstvenim preporukama, barem u prvih pola godina života. Budući da slogan ovog 32. tjedna dojenja glasi "Zauzmimo se za dojenje", na području Osječko-baranjske županije organizirane su stručne radionice za zdravstvene djelatnike u Osječkom KBC-u i Našičkoj bolnici. Isto tako, za naše buduće roditelje organizirali smo trudnički tečaj koji je prošli tjedan krenuo i ovaj tjedan završava. Imat ćemo svakako sutra, znači u Drvengradu, jel, u Perivoju kraja Tomislava, u vremenu od 9 do 11 sati, tradicionalno rekla bih od 2017. godine, okupljanje s ciljem podrške dojenja u javnosti. U pravilu skoro svaka žena može dojiti, ističe Pavlović, ali kada naiđe na prve poteškoće, obično odustane. Najčešće su mišljenja da je mlijeko slabo, da nemaju dovoljno mlijeka, da je dijete gladno, da je recimo dojenje bolno jer su nastupile već nekakve poteškoće. Evo, iz tog razloga, znači, pružamo im, bitna je ta edukacija prije samog rođenje, znači edukacija trudnica koje patronažne sestre, znači, pružaju putem radionica. Prednosti dojenja su brojne i za majku i za dijete. Majke manje oboljevaju od kroničnih bolesti, a dojenčad u prosjeku razvija jači imunitet. Korisne informacije i odgovore na sva pitanja buduće majke i očevi mogu pronaći sutra u Drven parku na radionici dojenja. Javna vatrogasna postrojba u Osijeku ima pune ruke posla. Uz požare koji su sve češći zbog ekstremnih vrućina, veliki problem stvaraju najezde Stršljenova i Osa, za koje će vatrogasci spremno priskočiti u pomoć. Ljetne vrućine sa sobom donose puno posla za osječke vatrogasce. Sve više najezda opasnih kukaca kao što su Stršljenovi ili Oseći i ubodi mogu dovesti do ozbiljnih posljedica. Što se tiče intervencija sa insektima, mi smo u biti samo podrška ne drugim službama, po potrebi recimo pestridi i tako dalje, a imamo i nekoliko suradnika koji su kao privatne osobe se uključile
na način da pomažu našim građanima. Znači, građani se mogu slobodno obratiti kod nas u Vatrogasni operativni centar javne vatrogasne postrojbe grada Osijeka, gdje će dobiti sve upute ukoliko imaju probleme sa osama, pčelama ili sa stršljenima. Prilikom izlaska na teren potrebno je biti dobro opremljen i zaštićen, a najvažnije je da građani problem proslijede stručnjacima i prate njihove upute, dodao je pomoćnik zapovjednika. Apelirao bi na ljude da ne rade to sami, nego jednostavno da se obrate nama. Mi ćemo biti samo tehnička podrška ljudima koji se s time bave, koje su stručne osobe. I ono što je najbitnije, znači apelirati na ljude da se drže preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo kod uboda insekata. Kada zovu nas, mi ćemo uzeti sve osnovne podatke o njihovoj lokaciji, o smještaju gnijezda, vidjet ćemo da li treba naša tehnička podrška, kontaktirat ćemo ili mi ili ćemo njima dati broj telefona od odgovornih osoba, tada se kreće u određivanje te cijele priče. Premda ekstremne vrućine utječu na pojavu spomenutih insekata, najviše posla ima oko požara koji su sve češći. A osječkim vatrogascima možete se obratiti i za druge intervencije, i to u bilo koje doba godine. Iz samog imena vatrogasac ljudi to povezuju da samo radimo poslove što se tiče požara, znači gasimo vatru. Znači naša širina je puno, puno veća, znači od tehničkih intervencija sa opasnim tvarima u prometu, i sve ostale intervencije gdje jednostavno ljudi se nemaju kome obratiti. Da bi uspješno riješili svoj zadatak, najvažnije je smanjiti paniku kod ljudi kako bi se došlo do pravih informacija i reagiralo na vrijeme, zaključio je Škarica. Mia Wild nastavlja nizati uspjeh za uspjehom. Na Europskom olimpijskom festivalu mladih u disciplini 100 metara prepone osvojila je zlatnu medalju i zaslužila čestitke i zahvale brojnih Osječana na svečanom dočeku u gradskom vrtu. Medalju zlatnog sjaja kući je s Europskog olimpijskog festivala mladih ponijela Mia Wild, što je itekako razlog za slavlje. U osječkom gradskom vrtu uz pjesmu i pljesak dočekali su ju brojni Osječani kako bi čestitali mladoj sportašici. Zahvaljujem se svima što ste došli, što ste ovo organizirali. Zahvaljujem se i svojim roditeljima, treneru i klubu što mi omogućuju treniranje i potporu kroz cijelu godinu. A što se tiče dojmova sa EOF-a, nisu se još slegnuli, nisam još svjesna zlatne medalje, a i samim time drugog rezultata u Hrvatskoj kroz cijele godine. Također sam bila blizu državnog, nije mi to naravno bilo. Nisam to htjela sam se boriti samo za medalju i evo uspjela sam. Iako je put k zlatu bio trnovit, Mia je u finalnoj utrci istrčala osobni rekord i porazila brojnu konkurenciju. U kvalifikacijama sam se jedva provukla, znači za stotinku sam u finale ušla, zadnjih 10 metara praktički izborila to finale. E, nakon toga nisam više očekivala neku medalju zbog najlošijeg rezultata u koji sam ušla u finale. Iz osme staze, inače najgore staze, osvojila zlatnu medalju. Razloga za ponos ima i njezin trener koji je također zaslužan za ovaj izuzetan uspjeh. Mia možda nije znala da ću uzeti medalju, ali ja sam bio siguran da ću u finalu uzeti medalju. Jer cijele godine treniramo, zna ona što može, znao sam što može, tako da meni baš nije bilo, evo iskreno, nisam se previše iznenadio. Što se tiče ovog rezultata, znači to je drugi rezultat svih vremena u njenoj dobi u Hrvatskoj. Znači ona i njena kolegica Jana Pranić, ona sa 43, ona sa 46. Mia je trenutno četvrta na svjetskim tablicama u poretku 2006. godišta i treća je na poretku evropskih tablica. A značaj ovakvih rezultata možda najbolje razumije poznati osječki atletičar Robert Seligman, koji je u ime grada Osijeka čestitao klubu Slavonija Žitom, istaknuvši kako je upravo on jedan od najboljih s ovih prostora. Vi ste naša budućnost, grad vam stoji na raspolaganju, športski objekti koji se brinu
o vašem stadionu, koji se brinu o uvjetima u kojima trenirate i što, sve što možemo napraviti, napravit ćemo da vam osiguravamo što bolje uvjete. A evo, bit ćemo jako sretni i ponosni, dočekat ćemo vas uvijek na najljepši mogući način kada dođete sa vrhunskim rezultatima, ali isto tako dat ćemo vam podršku i kada ne bude rezultata. Sudeći prema dosadašnjem uspjehu, za mladu Miju samo je nebo granica, a njen rekord zasigurno će ostati upisan zlatnim slovima u povijest hrvatskog sporta. Stigli smo do prognoze vremena. Stiže li nam novi toplotni udar, doznajte u prognozi našeg prognostičara Kristijana Božarova. Srijeda nam donosi većinom suho, sunčano i vruće ljetno vrijeme. U poslijepodnevnim satima postojat će neka mala mogućnost za rijetki lokalni pljusak, no to će biti više izuzetak nego pravilo. Šansa je možda najveća nad Slavonskim gorjem i možda uz granicu s Mađarskom u dijelovima Baranje, ali kažem, to je zaista rijetkost. Uglavnom sunčan i vruć dan uz većinom slabije. Jutarnja temperatura bit će između 16 i 18, 19, a najviše dnevna raste do 32-33 Celzijeva stupnja, bit će vruće. I na području Osijeka i okolice, većinom sunčano, vruće, uglavnom suho vrijeme, vrlo mala je mogućnost da se negdje dogodi kratki popodnevni pljusak, no zapravo je to gotovo zanemarivo mogućnost. Jutarnja temperatura u gradu oko 17, u okolici stupanj 2 niža, najviša dnevna i oko 32 ili 33 stupnja. U četvrtak će se nastaviti suho, sunčano i vruće ljetno vrijeme, bit će još malo toplije, uz većinom slab dnevni vjetar. Jutarnja temperatura od 16 do 20, a najviša dnevna u četvrtak poslije podne raste na vrijednosti između 32 i 34 Celzijeva stupnja. Još malo toplije vrijeme bit će u petak. Nastavit će se suho, sunčano, vruće i sparno, uz uglavnom slab dnevni vjetar. Već će tijekom noći i jutra biti toplo uz minimalac oko 20 stupnjeva, a najviša dnevna u poslijepodnevnim satima u petak mogla bi narasti na 35, ponegdje možda i 36 stupnjeva u hladu. Čini se da će petak biti možda i najtopliji dan u ovom tjednu, jer bi se za vikend temperatura mogla sa sjevernim vjetrom možda spustiti za koji stupanj, tu i tamo uz kraći pljusak. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.